Za šefa parlamenta i predsjednika socijaldemokrata tehnička vlada u susret izborima naredne godine nije opcija, iako cjelokupna opozicija na tome jedinstveno insistira. Umjesto toga od Brajovića stiže još jedan poziv za saradnju u okviru odbora za izbornu reformu, čija je sjednica zakazana za 11. septembar. Zato pozivam sve da krajnje odgovorno priđemo tom poslu, da bez unutrašnjih kalkulacija i opozicijnih nadgornjavanja nađemo se, pregovaramo, razgovaramo i usvojimo najbolje rješenje. Smatram apsolutno nepotrebnim bilo kakvu priču o tehničkoj vladi, uostalom i izmijenjena odluka definiše stvari na drugačiji način. Da naredni parlamentarni izbori zanimaju i političke predstavnike SAD-a, danas je u razgovorima sa Brajovićem i predsjednikom države Milom Đukanovićem potvrdio republikanski senator Lindsey Graham, koji predvodi delegaciju Američkog senata i kongresa u posjeti Crnoj Gori. On je sugerisao i šta bi bio poželjan izbor. Parlamentarni izbori 2020. godine bit će veliki test za Crnu Goru. Svijet će vas gledati. Ako ti izbori dobro prođu, mislim da će to također biti signal EU, Sjedinjenim Američkim Državama i ostatku svijeta da je Crna Gora čvrsto uspostavljena demokratija. Snage koje su podrivale crnogorski put ka NATO i ka demokratiji rade i protiv SAD-a. Važno je da ih ovdje porazimo ne samo zbog budućnosti Crne Gore, već i cijelog regiona. Od narednih izbora, ali i sprovedenih reformi, zavisit će i buduća ulaganja, poručuje također Graham. Reforme u oblasti vladavine prava su nešto što je neophodno, ne samo zbog članstva u EU, nego i kako biste imali više privrednika iz Sjedinjenih Američkih Država. Potrebni su vam slobodni mediji. Zadovoljni smo napretkom, ali želimo da vas ohrabrimo da učinite još više. Upitan da li je američka administracija zabrinuta zbog velikih kineskih investicija u Crnu Goru, američki senator je kazao da je problem u Americi, koja mora biti konkurentnija, dok Kina, s druge strane, nudi niske kamate i povoljne uslove.